Ivan Martić i Franko Adrijašević su naši novi igrači. Moram vam reći da smo nekoliko godina htjeli dovesti jednog i drugog. I konačno su ovdje, konačno su se poklopili svi detalji da se to ostvari. Ja im želim puno sreće, da se što prije adaptiraju na našu momčad, da se nametnu treneru i da sa Rijekom ostvaruju dobre rezultate, dobre igre i na kraju krajeva da budu sretni živjeti u našem gradu. Već postoji nekakav interes Rijeke da mi se dovede već možda 2-3 godine i napokon se to ostvarilo. Meni je drago što sam tu, što sam dio ove ekipe. Ja se nadam da ću svojim igrama, zalaganjem i svime ostalim pokazati da mi je tu mjesto i da ću se odužiti svim novim ljudima što su toliko me željeli dovesti i koji toliko vjeruju mene. Ali što se tiče Dinama, mislim da tu jednostavno nisam dobio pravu priliku i ja sam govorio i onda kad sam došao da je meni primarno igrati i zato sam i otišao u Lokomotivu. Mislim da sam preko Lokomotive sebi napravio nekakav put za povratak tamo. Međutim, jednostavno kad sam se vratio, shvatio sam da to nije to i rečeno mi je jednostavno da ne izdobija ta prilike koju ja hoću i javila se tu Rijeka i jednostavno sam shvatio ako je to kao iskorak i zato sam i došao. Pa dobro, Rijeka igra u dva sistema, tako da mislim da mogu pokriti sigurno tu poziciju i zadnjeg veznog, a i nešto prema naprijed, tako da ćemo vidjeti šta god bude trebalo. Ja sam tu spreman, tako da eto, nadam se, kažem da ću po svojim igrama pokazati da mi je tu i mjesto. Ništa, hvala, velika hvala klubu i nadam se da ću sve od sebe dati za ovaj klub, za ovaj dres i da ćemo imati velike uspjehe. Ima igrača kvalitetnih, a to je, ja i gledam svoje igrače, to mi je motivacija. To mi je motivacija, kao mogu puno pozicija igrati i tako da mi je velika motivacija da nađem svoje mjesto, da se pokažem treneru i ništa, to je na kraju njegova odluka, jel da, jel ne, ali na meni je da danem 100%. Na desnoj strani, tu sam kod kuće, mogu igrati obe pozicije, tako da sam puno, bio sam uvijek desno krilo, tako onda smo na beka stavili pa smo igrali 3-5-2, tako da sam cijelu stranu za sebe imao i uglavnom ta desna strana meni odgovara, kako god. Za mene to jedan korak naprijed, jer bilo je, kako sam rekao, bilo je ta 6 mjeseci da je bilo jako teško i odlučio sam se za jednu šansu gdje mogu igrati, gdje mogu se opet pokazati i hvala Bogu dobio sam tu šansu i rekao sam sebi samo da hoću. Eto, mogao sam i ostati, ali nisam uopće tijelo, tako da sam tijelo 100% vamo doći i to. Franko, nakon Hajduka gdje si bio, vamo malo isto ti, bravo. Samo to vidim.